Turistička zajednica Labina ove sezone s događanjima krenula još u 5. mjesecu i to sa novom manifestacijom Sigušti, koja je bila pun pogodak. A s uspješnom organizacijom evenata nastavit će tijekom cijelog ljeta. Ovog srpnja turistička zajednica Labin, pored ostalog, provodi novi projekt pod nazivom Noćni razgled Rapca. Dugogodišnji noćni razgled starogradske jezgre je već više od 15 godina jako dobro posjećen. Krenuli smo prošli četvrtak sa noćnim razgledom Rapca i vjerujemo da će se to pokazati uspješno kao i noćni razgled starog grada. Turistička zajednica i svaki dan imamo razne manifestacije za naše goste, za lokalno domaće stanovništvo. Dakle, imamo street music na rivi u Rapcu, imamo čak i rabat pleše, Istrian lifestyle, dakle svaki dan za svakoga po nešto. Moram zaista pohvaliti sve moje kolegice i kolege u turističkoj zajednici, grad Labin na podršci prilikom organizacije svake manifestacije i naravno komunalno poduzeće 1. maj koje su nam stvarno velika podrška prilikom svake organizacije koje se brinu da nam grade i da nam destinacija zaista izgleda tako sjajno kao i do sada. Prvi čovjek Labina za ovogodišnje manifestacije kaže da su najljepše koje je ovaj grad do sada ikada imao. I zato sam prije svega zahvalan turističkoj zajednici grada Labina na čelu sa direktoricom Astrid Glavičić, jer dugo godina u biti imali smo dva jaka događaja, to je bila Petrova i koncert povodom noći grada Labina, a sada kvalitetnim promišljanjem i jako dobrom suradnjom između TZ-a i grada Labina imamo nešto što počinje već u 5. mjesecu. Vanja Music je na ovoj lokaciji već bio dva puta, bit će još jedan put, svaki put bude oko 1500 ljudi. Imali smo jednu vrlo interesantnu Repetrovu, za noć grada Labina stiže nam Petar Grašo na Starogradski trg, besplatan koncert jednog od trenutno najatraktivnijih imena na našoj sceni. U Labinu se tako praktički svaki vikend nešto događa. Sve to skupa nam govori da smo prešli u jednu fazu puno bogatijih programa, a naglašavam da je u principu osim pića sve drugo besplatno. I mislim da su to naši građani prepoznali, ali je vrlo interesantno da dolaze i turisti na ovu lokaciju. Prošli put je bilo puno turista i mislim da smo uspjeli spojiti i Rabac i Labin i da naši građani stvarno razumiju da je taj zajednički projekat ovog ljeta uspio. Ono što je neizostavni dio turističke sezone je zbrinjavanje velikih količina otpada, a Labin se ove godine s time odlično nosi. Cijela obala, cijela Istra u sezoni uvijek ima problema sa odvozom smeća. U sezoni kada nas realno ima na lokaciji 4 puta više nego po zimi, naše komunalno poduzeće ima isti broj ljudi i oni se moraju stvarno jako rastegnuti da bi mogli odvoziti i komunalni i plastiku i sve one ostale dionice selektiranog otpada češće. A drugo, obzirom da je ovo ljeto praktički cijeli lipanj bilo puno kiše, imali smo situacija da je košnja bila puno češća i u broju puno veća. I to i košta više, ali to treba i odraditi. Prioritete smo u dogovoru s komunalnim poduzećem promijenili i još češće će se raditi na održavanju hortikulture, te će se angažirati veći broj ljudi na održavanju čistoće u Rapcu i Starom gradu, istaknuo je Glavičić.